Priče su nastale u Bratulićevo slobodno vrijeme, uglavnom kao predgovori raznim knjigama. To znači da su teme birale njega, a ne on njih. Kad čovjek spozna nešto kao svoje, dakle, nešto sam pročitao i onda će reći, joj, tako sam ja mislio da je tako. Onda je zapravo to što je naučio posvojio kao svoje, kao svoju spoznaju. Najbolje se održava ono što je naše i što je zapravo naš doživljaj neke stvari. Knjiga Priča o lijepim stvarima sadrži 6 tematskih cjelina naslovljenih o iću i piću, ljudski rad, blagdani u društvu s obitelji, svijeti priroda i Mešelanea. Vjerujem da će biti za čuvanje i za višekratno čitanje svakome onom koji se hoće upoznati sa našom baštinom, hrvatskom i istarskom baštinom. Knjiga je tiskana u 300 primjeraka, od čega je 100 bibliofilskih izdanja. Njezino izdavanje podržala je općina Sveti Petar u Šumi, u kojoj je autor rođen i gdje je proveo najranije djetinjstvo. Dugo smo čekali jednu takvu knjigu, zaista nakon ove promocije, svi koji smo u njoj sudjelovali, zaista bilo je preko 100 ljudi, uživali su i čuli su zaista jednu lijepu poruku, jednu optimističnu poruku koju nosi i sama knjiga i evo, posebno veseli što se to dogodilo u Svetom Petru. Podrška je to akademiku koji svaki put kad se iznova pojavi u rodnom mjestu iskaže novu poruku.